U gradu Čazmi je potpisan ugovor o radovima na sanaciji zgrade Čazmanskog muzeja, vrijedan nepuna 2 milijuna kuna. Zgrada muzeja koja vapi za obnovom ide u ovu obnovu, to me jako raduje. I isto tako da naša razvojna agencija koja priprema projekte za grad u suradnji zajedno s našim ustanovama, sa gradskom upravom, da radimo kao jedan tim, kao cjeloviti jedan orkestar koji evo radi marljivo i priprema projekte, pa to je jedan od tih. Čekamo i potpis ugovora za sljedeći projekt, a to je, evo da malo i najavim, jel? Dakle, projekt za također sadržaj u kulturi, to je kulturni centar. Sa tim projektom ćemo riješiti i neke gradske probleme, sam gradski trg dobiva jedan novi sadržaj i smisao, ponosimo se svojim kulturnim sadržajima kojih imamo na pretek, evo tu je i Centar za kulturu koji marljivo radi na prezentaciji te naše kulturne baštine. Ustanova Grad Čazme, Centar za kulturu, Gradski muzej Čazma na natječaju Ministarstva kulture i medija dobio je bespovratna financijska sredstva u iznosu nešto više od 2 milijuna i 500 tisuća kuna za provedbu mjera zaštite kulturne baštine oštećene u potresu 28. i 29. prosinca 2020. godine. Ovo je uistinu, da kažem, velika stvar. Danas potpisujemo ugovor za konstruktivnu sanaciju zgrade muzeja na Trgu Čazmanskog Kaptola 10, znači na našem arheološkom lokalitetu Gradina. Zgrada koja je imala muzejsku funkciju od kasnih 50. godina pa sve do 2007. kada je, evo, zbog neadekvatnih uvjeta građa morala biti preseljena ovdje u matičnu zgradu. Evo, ovaj trenutak, u stvari vjerujem da je i početak radova koji će voditi ka toj konačnoj cjelovitoj obnovi i prihvatu muzejske funkcije, odnosno muzeja u samu zgradu, čime će Centar za kulturu, odnosno Gradski muzej Čazme u konačnici dobiti i taj adekvatni prostor za svoj rad i na nekakvoj stručnoj razini, ali ponajviše će se stvoriti prostor za rad sa našim korisnicima, odnosno posjetiteljima. Što mislim da je važno i za nas, i za naše stanovnike, ali i za naš grad. Zgrada Čazmanskog muzeja sagrađena je u drugoj polovini 18. stoljeća na sjeveroistočnom dijelu arheološkog lokaliteta Gradina.